Dragi slušatelji radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija, hvaljen Duh Sveti. Ovaj pozdrav osobito želim uputiti osim svima vama koji ste uz program našeg radija i emisije Agape, fratru našem studiju, fra Tomislavu Jeliću, hvaljen Isus i Marija i Duh Sveti. Navijek Isus i Marija evo, i Duh Sveti. Fra Tomislave, jeste li dobro? Jesam. Baš lijepo. Fra Tomislav je župnik u Ružićima i voditelj je duhovne zajednice, molitvene zajednice Most Božije ljubavi. A uoči svetkovine Duha Svetoga, duhova, baš ćemo razgovarati o tome što je to Duh Sveti, kakve su to karizme, darovi, što su to ti karizmatski pokreti, kako se to događaju čudesa, kako se događaju ozdravljenja, kako se događaju obraćenja. Fra Tomislave, puno je pred nama izazovnih tema, ali očito bez Duha Svetoga nećemo moći ni govoriti o Duhu Svetome. Sigurno. Evo, to je najveći dar koji nam je Isus mogao ostaviti i on to sam kaže. Bolje da ja odem od svojim apostolima, učenicima, bolje da ja odem i ako odem onda će Duh Sveti doći. Dakle, Duh Sveti je još nešto bolje što Isus ima za nas. Krasno. Ja ću reći da ovu emisiju osim vas tisuća u domovini po svijetu slušaju i članovi vaše molitvene zajednice, svima njima pozdrav, a tijekom emisije čućemo čudesna svjedočanstva Ana Marije Čolak, Jelke Glavan, bit će tu s nama i Šima Gotovac i svjedočanstvo Nedjeljka Ripića. Nadam se da ćemo uspjeti čuti sve te njihove promjene života koje su se dogodile. Fra Tomislave, evo, dugo godina vodite molitvenu zajednicu, kako je ona nastala i gdje se rodila i kakve plodove danas vi vidite iz te zajednice? Pa evo, ja sam nekako u sebi već odavno osjećao jednu želju i nadahnuće nekako da radim sa tim skupinama. Evo, sam znam, dok sam još bio srednjoškolac i kad se dogodilo to moje jedan doticaj duha u moj život, evo, trebao sam isto tako neku podršku, trebao sam one koji su takvi, evo, i trebao sam također neku pomoć da me neko vodi kako bi evo, taj moj kršćanski život mogao imati jedan oblik i jednu snagu. Krasno. Ja ću sada pročitati ono što često čujemo kad govorimo o Duhu Svetome, to je Božja riječ. Različiti su dari, a isti duh, različite službe, a isti gospodin, i različita djelovanja, a isti Bog koji čini sve u svima, a svakomu se daje očitovanje duha na korist. Doista, jednomu se po duhu daje riječ mudrosti, drugomu riječ spoznanja, potom istom duhu, drugomu vjera u tom istom duhu, drugome opet dari liječenja u tom jednom duhu, drugome čudotvorstva, drugomu prorokovanje, drugomu razlučivanje duhova, drugome različiti jezici, drugomu tumačenje jezika, a sve to djeluje jedan te isti duh, dijeleći svakome napose kako hoće. Fra Tomislave, čuvši ovo još jedanput, svi mi skupa, zapravo vidimo kako Duh Sveti, kao što i kaže pismo, puše gdje hoće i kako hoće, i mnogi imaju različite darove, ali čini mi se kao da mi toga nismo svjesni ili ne želimo biti. I nekako želimo reći da svi imamo iste darove i da to držimo uniformirano i pod kontrolom. A vidimo da Duh Sveti djeluje drugačije. Zato je bitno znati tko je to uopće taj Duh Sveti, tko je Duh Sveti? Pa evo, Duh Sveti, možemo reći jedno malo katekizanski, je treća osoba presvetog trojstva. Dakle, u trojstvu on izlazi od oca i sina, on je ljubav između oca i sina. Zapravo možemo reći ono što nam kaže vjerovanje nicejsko-carigradsko, dakle, Duh Sveti je životvorac koji izlazi od oca i sina, koji se s ocem i sinom skupa časti i zajedno slavi, evo, koji je govorio po prorocima i evo, koji dijeli i daruje evo, Božje darove, Božu ljubavi i sve s time drugo.
Evo, Božja ljubav je ta Duh Sveti ulivena u naša srca po Duhu Svetom, dakle, koji je nam je darovan, kako kaže, piše Sveti Pavao. Stoga, ako slijedimo Krista i ako smo nekako suglasni s njim, onda ta Božja ljubav se izlijeva silno u naš život. Mi nekako postajemo hram Duha Svetoga. Isto tako, u našem životu događa se jedna velika razlika, dakle, između onih ko osluškuje i prihvaća Božju riječ, i lakše se onda pridržavati ti. On nam daje snagu da možemo držati te Božje zapovjedi, ali isto tako molitva postaje dublja. Bog nam postaje tako blizu. Duh Sveti nekako kad se nastane u nama, onda mi točno imamo neko iskustvo. Dakle, otvaraju se nekakvi duhovni pogledi, otvaraju se neke duhovne oči, kao što Sveti Pavao ono pred Damaskom kaže, kao da ono, kad se dogodilo ta jedna otkrivenje Isusa, onda nakon evo, tog susreta, dakle, njemu se otvaraju te duhovne oči da on shvaća, dakle, tko je Isus Krist. Tako i mi. Duh Sveti mi pomaže da ja shvatim tko je Isus, tko je Otac, tko je, evo, i to presveto trojstvo. Ima jedan primjer gdje ste vi jedan put spominjali da je Duh Sveti poput neke jedrilice. Što ste htjeli s tim poručiti? Neku sliku ste upotrebljavali, ono, Duh Sveti puše jedrilice. Da, možemo upotrebljavati recimo i takvu sliku. Svakako, Duh Sveti, dakle, možemo poput, ako možemo uzeti poput nekog čamca gdje mi samim veslima ne možemo daleko stići. Ali ako imamo vjetar, ako imamo jedrilicu, onda sigurno daleko nam je lakše ploviti i daleko duže možemo stići, dakle, s tom jedrilicom. Isto tako i s Duhom Svetim. Dakle, ili ako imamo neku alatku, bilo što, dakle, daleko ćemo, ako, dakle, nećemo moći puno s njome nešto učiniti, ali ako imamo, recimo, na primjer, rokopač, onda sigurno s time možemo puno toga učiniti. Evo, tako je Duh Sveti. On nam daje određene darove, daje nam određene sposobnosti da mi u svojoj svakodnevnici možemo daleko kvalitetnije, snažnije odraditi određene poslove. Da, i to znači da onda ta jedrilica može imati 7 svojih jedara, 7 krakova, jer 7 je darova Duha Svetoga. A Fratomislove, često se u javnosti, čak u ovoj kršćanskoj javnosti, postavlja upit što je to zapravo krštenje u Duhu Svetome. Što možemo uvodno o tome kazati? Je li to neki novi katolički karizmeni pokret u obnovi Duha Svetoga? Što je to uvod u krštenje u Duhu Svetome? Pa evo, dakle, jedan ured u Vatikanu, dakle, koji je uspostavljen za služenje ovoj katoličkoj karizmatskoj obnovi, je dugo godina radio upravo, evo, da nekakve te stvarnosti pomalo doradi i dakle, iznjedri, rekao bih. Tu je radila jedna doktrinalna komisija ICRIS-a, sada je to CARIS. Nakon mnogo razmatranja, promišljanja, dakle, održan jedan međunarodni kolokvij o krštenju u Duhu Svetom u Rimu pod pokroviteljstvom Papinskog vijeća za laike. Tu su, evo, bio i jedan biskup, dakle, on je sad pokojni, evo, određeni, dakle, teolozi. I, ovaj, i onda, evo, to nakon više godina u jednom, dakle, kolokviju i svemu, bila je jedna, dakle, oni su ovo razmišljanje o tom krštenju u duhu nekako zaokružili, stavili su, dakle, u jedan, ono, želi su objasniti, evo, taj kontekst. Isto tako, Papa Franjo u susretu sa ovom sudionicima katoličke karizmatske obnove je rekao o značajnu poruku. To se dogodilo 2014. Očekujem od vas da dijelite sa svima u crkvi milost krštenja u Duhu Svetom. Izraz ovi nalazimo u djelima apostolskim. Na istom susretu je Sveti Otac govorio o karizmatskoj obnovi kao milost za cijelu crkvu. Vi, karizmatska obnovo, dakle, kaže Papa, ste primili veliki dar od Gospodina. Rođeni ste od volje Duha kao struja milosti u crkvi i za crkvu. Evo, to je vaša definicija, kaže Papa, struja milosti. Evo, također... Je li jedini Papa Franjo o tome govorio, su li prije pape govorili na takav ili sličan način?
Pa nekako od samog početka karizmatske obnove u katoličkoj crkvi sve su pape podržavale karizmatsku obnovu. Dakle, možemo reći i Benedikt XVI je, obraćajući se više puta, dakle, posebno na duhove 2008. imamo njegov govor gdje on kaže: danas mi želio proširiti ovaj poziv svima. Nanovo otkrijemo, draga braćo i sestre, ljepotu krštenja u Duhu Svetomu. Ponovno budimo svjesni naše krštenja, naše potvrde, izvore milosti koji su uvijek prisutni. Zamolimo Djevicu Mariju da ponovno priskrbi obnovljenu pedesetnicu u crkvi. Danas, dakle, pedesetnicu koja će se u svima raširiti radost življenja i svjedočevanja evanđelja. I evo, prilikom korištenja biblijske fraze krštenje u Duhu Svetom, papa Benedikt je bio svjestan kako se taj pojam odnosi na stvarnost koja je u srcu katoličke karizmatske obnove. Ipak, kako ova stvarnost nije ograničena samo na određeni pokret, nego za sve kršćane. Dakle, svi moramo nekako, rekao bi, roditi se i dublje ući u tu stvarnost duha kako bi se on prepoznao u nama. Evo, a često to vidimo kako nije kod nas katolika. Da, je li to onda samo za pobožne ili za svakog čovjeka? Da nas ne bi neki shvatili, to je samo za pobožne ljude, za one koji žele malo više u kršćanstvu, koji žele zapravo, što mi često kažemo, susret sa živim Bogom. Je li to poziv svakom čovjeku da se otvori Duhu Svetome? Sigurno. Dakle, Isus to nije dao samo za neku elitu ili za neku posebnu skupinu. Dakle, ljudi, on je to darovao za sve. I vidimo u djelima apostolskim, evo, kako se najprije ta prva skupina Isusovih učenika, koja mu je ostala vjerna, evo kako se zajedno s Marijom otisnula u gornju sobu i tu su molili za dolazak Duha Svetoga. I nakon toga, evo, i Petar onda svjedoči, izlazi, jer ta upravo to krštenje u Duhu daje nam tu misijsku jednu dimenziju, da iziđemo iz sebe, da svjedočimo, da se ne plašimo. I evo, jer Isus kaže svojim učenicima: bit ćete mi svjedoci. Upravo to je Duh Sveti omogućio da to oni mogu postići i evo, da mogu drugi biti dotaknuti. I vidimo kasnije, evo, kako i apostoli i Pavao, kad je naišao na onu skupinu u kojoj je prepoznao da nema tog djelovanja tog duha, i pita im, i ono, jeste li primili Duha Svetoga. Dakle, to je nekako bilo osnovno raspoznavanje kršćana, jesi li kršten ili nisi kršten. To se vidi upravo po tom našem, evo, nekako da dopustimo duhu da preko nas djeluje, da očito bude njegovo djelovanje. Evo, i on je tako snažan i moćan, i vidimo to, evo, kod Petra i drugih apostola. Da, naravno da mi nećemo s ovom misijom srušiti sve negativne poglede i percepcije o karizmatskom pokretu i tako dalje, ali dobro je spomenuti da je svetac, sveti nama dragi papa Ivan Pavao II, govorio 2004. godine, kaže: zahvaljujući karizmatskom pokretu, mnoštvo kršćana, muškarci, žene, mladi, odrasli su ponovno otkrili pedesetnicu kao živuću stvarnost u svakodnevnom životu. Što je, fra Tomislave, ta pedesetnica kao živuća stvarnost, što kaže ovaj naš dragi svetac? Pa evo, mogu reći, dakle, to je stvarnost gdje nam Bog postaje zbilja stvaran. Evo, kad sam ja doživio to iskustvo duha, a to se kod mene dogodilo u kući jedne večeri, evo ovako. Da, kako je to bilo? Dok sam, evo, jedne večeri, tako, majka mi je slučajno rekla: hajde uzmi sine, eno, ima, dakle, ima Sveto pismo, dakle, koje je tetka čitala, hajde uzmi i čitaj. I te večeri ja sam to uzeo i pošao čitati. Koliko ste imali godina? Pa srednja škola, drugi srednji. Mm-hmm, dobro, i što se dogodilo? I onda nakon čitanja, dakle, ne znam koliko sam proveo vremena u čitanju, možda je to bilo i pola sata i više, dakle, ja sam polagano prelazio nekako na Isusovu stranu. Evo, nisam ja to ni zamjećivao. Jednom trenutku tamo kad sam došao do onog ulomka, kako farizeji iskušavaju Isusa kome plaćati porez, i tada Isus je rekao, ono, evo, dajte mi, dakle, taj novac. I tako, u tom trenutku sam ja nekako stao skroz na Isusovu stranu i rekao: bravo Isuse, kako si fantastično, kako si mi fantastično odgovorio. U tom trenutku se odjednom nekakva stvarnost u meni počela zbivati, koju ja nisam, jednostavno sam se čudom čudio. Dakle, kao nekakva toplina, vrućina, dakle, odjednom se dogodilo nešto što se tako i
nekako u mom tijelu, i dakle, evo, na jedan takav način očitovalo, ali nakon toga ja znam, stao sam i rekao, sad mi više niko ne treba govoriti da Bog postoji. Ja sad, od sada sigurno znam da On postoji. Nešto se u meni dogodilo tog trenutka koji ja nisam mogao tada definirati. Bilo mi je tako čudno. Ali nakon toga, kad bi, recimo, Bog počeo čitati Sveto pismo, ja bi gorio. Nakon što bi počeo moliti, moja molitva je postala drugačija. Dakle, moja jedna posebna ljubav, dakle, prema Svetom pismu je porasla, prema molitvi, prema drugima, počeo sam lakše opraštati, počeo sam, dakle, drugačije gledati stvarnost i vidio sam zbilja nešto se sa mnom dogodilo. I kakva je bila reakcija tada roditelja? Su oni odmah primijetili, ti da tada si bio mladić, nisi bio fra Tomislav, da se mijenja tvoj život? Pa dobro su zamijetili to. Da. Jer do tada nekako i ja sam se ono polagano nekako natjeravao. Znate kako to dolazi kod srednjoškolaca, ono, pa zašto bi ja svake nedjelje morao ići u crkvu, zašto bi ja morao svakodnevno moliti i tako dalje. Počinje više taj racio, počinju i druge stvarnosti u nama dakle, dolaziti i onda jednostavno taj odnos s Bogom počinju pomalo hladiti. Ali evo, upravo te nekakve bolne stvari koje nekada, evo, i ja sam tada prolazio i dakle, neke krize i sve te stvarnosti dovele su mi da sam ja počeo malo više moliti i onda evo, nakon toga imao sam sveću osjećaj za to Sveto pismo. Nešto je u meni govorilo da ja to trebam još koji put čitati. Evo, i upravo taj poticaj majčin mi je pomogao da ja te stvarnosti nekako da se dogode evo, i da se stvarno evo, zbude jedna promjena kroz da. To sve. Krasno svjećanstvo kao prilog ovome koliko Duh Sveti zapravo stvara novo, mijenja stvarnost. Mi ćemo sada čuti jednu osobu, članicu vaše zajednice, Most Božije ljubavi, Ana Mariju Čolak. Ona će nam pokušati posvjedočiti kako je na nju utjecalo to što se otvorila Duhu Svetome i što je postala bliža Gospodinu po otvaranju svoga srca. Pa ćemo se vratiti opet naravno ovdje razgovoru iz našeg studija. Naš gost je fra Tomislav Jelić, pa poslušajmo Ana Mariju Čolak. Hvala si Marija. Moj prvi neki jasan korak u ovom najnedavnijem putu je bio kao žila sam neki život ono bez ikakva smisla i kao ono od dana do dana i onda u jednom trenutku je to postalo toliko kad nastavno vidiš da to dalje tako ne ide i onda sam kao ljuta došla s faksa i ono znala sam za onu pjesmu od fra Marina Karačića Promijeni me i sad dolazim ja cimerci palim tu pjesmu i govorim sad će mudrit po ovome kao ono Bog će sad ono nekako moj život je bio udaranje po ovom po onom i sad kao ja sam odlučila udarit ću sad po Bogu jer ono ovo do sad više nije imalo nikakvog smisla. Eto, počelo je nekoj toj ljutnji. Čak ono, ne toliko ni ozbiljno, nego ono iz tolike neke, kako bi to uopće rekla, ogorčenosti kao de ono, radi ako moraš išta. Iako mi je tada Bog se činio tako daleko i ne zna nije. I tako stin je nekako pošla, ona se otišla u Međugorje, kao idem se ja ispovjediti. I ja sad tu očekujem da će mene, kao ja sam sad došla tražit Boga baš. I sad ja očekujem, mene će oni u ispovjedaonci dočekati, ono, ej, čekali smo te, onaj, radi to, to i to, jer sam ja takav čovjek, ono, kao, sad sam upala u neki džir, sad će to biti odmah sve i odmah u fulu. Tako ja došla kod jednog svećenika i tako ja govorim, on me samo onako gleda i ono izmoli za mene i ništa, i ja onako sva razočarana. Ne, ošća, praktički da sam se ispovedila, muka mi šta ću, jer meni sad u tom trenutku kao treba mi nešto, treba mi Bog. I ja od drugog onda ušla u sljedeću ispovjedaonicu i tamo onaj, taj svećenik je malo dulje sa mnom pričao, bio je mlad, ali nekako nije ni tu bilo ti neki moji odgovora, jer Bog nije na dugme to tek sad vidim, ali nakon mjesec dana možda od toga ja sam opet bila nešto tužna i opet je život se nekako srušio i ako sam ja prividno kao počela malo tražiti tog Boga i on mi je očito tada želio sam odgovoriti. Tako ja sam bila tu uslovljena, plakala i jedna moja prijateljica me zvala na otvoreni susret naše zajednice i ja sam tamo otišla
i taj susret, mislim, ja sam pošla plačući na neki način, ono, sve sam pustila, čitav svoj život bez ikakvih obzira, ono, u taksiju ide, ni plače, ni došla na taj susret, ja sam njega čitavo priplakala, one pjesme, ja ništa tako nisam čula nikad u životu, meni je to bilo, ne znam, baš neko jako iskustvo. I nakon toga sestra u te moje prijateljice koja me dovela tu pitala kao sad je taj alfa tečaj, bil mi pošlo na tu molitvenu, a ja sam mislila da je molitvena, ono, mi ćemo molit krunicu, ono, nisam imala pojma niti obnovu i u duhu, niti o jezicima, niti o ičem, znači ja sam tu došla smišlju da ćemo mi sad tu molit krunice kad se nađemo, ono, totalno sve mi je bilo novo i mislim da je to čak bilo dobro jer je meni, i ono, inače ja volim istraživati to sve, znaš šta se događa, ali kao nekako tu sam molitvenu pustila da mi bude nepoznanica i otkriće dok sam je otkrivala, kao nisam uopće htjela nekako sebe ugurati u to. I eto, nekako ti prvi dani, odnosno ne dani, mjeseci obraćenja, imam osjećaj da me Bog nekako bio uvalja u neku pernatu, ono, kada sam bila pernata pahuljica i ništa me nije moglo doticati, kao da sam imala neki balon oko sebe koji me štitio na neki način, ono, od nekih najbanalnijih stvari. Ja sam, ono, kroz život imala problema, na primjer, sa spavanjem i, ono, kao prije obraćenja sam, ono, ustavala u 2 sata i ako ustanem prije podne, govorila, ono, aj me zore, mrtve. I tako, a kad sam se to obratila, kao, bez problema zaspijem u 10 sati, budim se rano. Nekako, to je bilo baš smiješno, jer ja kroz čitav svoj život nisam mogla to napraviti, a došlo je tako prirodno. Kad sam bila s Bogom, ono, to je taj mir tada bio na meni. I općenito, ono, tada nisam mogla zamisliti da će doći vrijeme kasnije kad, ono, neće osjećati Božju blizinu, ali nekako što me Bog stavio tu pahuljicu da ja vidim kako je to biti s njim i onda me pomalo pušta u svijet da nekako iz sebe izgradim tu pahuljicu i onda tako ja vjerujem nekako kroz ovaj rast i put da će u jednom trenutku se ta pahuljica Božja vratiti, da će sve biti tako samo. Mislim da je to ta neka svetost. I eto, to je to ukrat, taj neki prvi zahvat. Ono, bilo je borbi, bilo je, ono, ljudi obično kad pričaju o stvarima koje je Bog uradio u njihovom životu, kao sve se čini lako, divno i krasno. Mislim, to je bilo divno i krasno u prvi par mjeseci, a onda kasnije su došle borbe, problemi, kolebanja, stvari za koje sam morala molit po godinu dana i tako, ali eto, sad pričam ovo najslađe, a sigurno je to da je bilo i tog teškog, što je možda bilo još slađe od ovog što je bilo prvo na kraju. Eto ga, tako nam priča Ana Marija Čolak, Božja pahuljica. Nadam se da se ta pahuljica u međuvremenu nije rastopila. Molit ćemo Duha Svetoga da ostane postojana, ustrajna u iskustvima svog susreta s milinom Božje ljubavi u svome srcu i u svojoj duši. Mi ćemo naravno tijekom emisije čuti, pripremili smo još neka druga svjedočanstva. S nama je ovdje u studiju frat Tomislav Jelić, župnik iz Župe Ružići i voditelj zajednice Most Božje ljubavi. Frat Tomislav, vidimo, životi se mijenjaju. To je ono što je nepobitna činjenica i jedino je to moguće Bogu. Kaže, ta Bogu ništa nije nemoguće. I sad je to važno kad govorimo o Duhu Svetome. Kakvo bi bilo to značenje? Što to znači krstiti se u Duhu Svetomu? Ima li to neko svoje značenje? Evo, vidimo možda i po ovom primjeru, dakle, krštenje, dakle, možemo reći, ono, to je osnovno ili osobno iskustvo Duha Svetoga koji doživljava čovjek i, dakle, koji smo, na poseban način, koji smo milosti ili oslobađaju se u nama milosti koji smo primili krštenjem. Možemo reći ono što kaže Charles Whitehead, dakle, u crkvi nema superiornih ljudi koji se zovu karizmatici, ali ima muškaraca i žena čiji se život karizmatično promijenio djelovanjem Duha Svetoga. Karizmatsko kršćanstvo je normalno kršćanstvo. Crkva je po svojoj naravi karizmatska, a mi smo dio te crkve.
i mi u život crkve, dakle, donosimo milosti koje smo primili od Boga. Bog od nas ne očekuje da živimo katolički život bez Duha Svetoga, kaže on. Mnogi kršćani pokušavaju živjeti kršćanski život bez snage Duha Svetoga, a to nije normalno kršćanstvo. Evo, cilj je, evo, dakle, nekako dovesti, ove karizmatske obnove, dovesti Duha Svetoga u svaki dio crkve. Crkva je obnovljena kad su članovi crkve obnovljeni. Evo, u našoj svakodnevnici trebamo donijeti tu ljubav, snagu i poruku Isusa Krista. Cilj je oživljavanje crkve. Da. Naravno, taj karizmatski pokret ima svoju povijest. Kad mi možemo reći da je to malo počelo se o tome razmišljati u svijetu na ovakav današnji način? Koliko ima godina otprilike? Pa evo, mi smo već negdje, dakle, preko 50 godina, dakle, negdje 53. godina i sada, dakle, tamo negdje već 1966. 67. godine, dakle, u Americi pojavljuje se najprije kod određenih katoličkih studenata i profesora, dakle, neočekivano jedno iznenađenje, rekao bi, Duha Svetoga. Dakle, najprije oni nekako istražuju pisma i čitajući djela apostolska, neki od njih zamjećuju, evo, kako je Duh Sveti bio na početku crkve djelatan, snažan. Onda se pitaju zašto to ne bi moglo biti danas. Evo. I onda se događa da u molitvi, evo, dakle, za Duha Svetoga, događa se upravo to iskustvo, evo, Duha Svetoga, i događa se od molitve u jezicima. I onda, evo, to tako snažno počinje se buditi i kod drugih, oni su to željeli prenijeti i u drugo sveučilište, drugi kampus, i onda se isto tako te stvarnosti, evo, počele događati, i tako to onda naglo je krenulo. Ljudi su bili doticani, evo, tom molitvom za Duha Svetoga, i Duh Sveti je tako snažno, dakle, iste stvari činio kao na početcima crkve. Da, ovaj priručnik za govor o karizmatskim pokretima i krštenju Duhu Svetome kaže: krštenje u duhu je iskustvo koje preobražava život ljubavlju Boga Oca koji je izliven u srcima po Duhu Svetome. Evo, pa kako to krštenje u duhu? Mi znamo da imamo klasično krštenje polijevanjem vodom u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, i mnogi bi sada rekli: što to sada ova dvojica fratara razgovaraju o nekakvom novom krštenju u Duhu Svetome? Što je to krštenje u Duhu Svetome? Dakle, vidite, dakle, ova milost može se nazvati, evo, više načina. Neki je, dakle, zovu krštenje u Duhu Svetom, neki govore o silasku Duha Svetoga, neki o zlijevanju Duha Svetoga. Ali sad nije bitno koji izraz koristite, ali je bitno da ga iskusite, da ga primite. Dakle, nije važno, dakle, i da ne brinimo kako ćemo ga opisati. Dakle, nekad to je teološki pomalo, ovo krštenje u Duhu Svetom, nekad oni stavljaju jednu dvojbu, ali važno je da reknemo Bogu da i da ga primimo. Evo, i onda on u nama čini upravo taj novi život, da jedan drugi odnos imamo i s Bogom, i sve nekako postaje duhovito, prožeto duhom u našem životu. I evo, ako posebno surađujemo s Duhom Svetim, onda ćemo vidjeti vrlo brzo, evo, i mnoge plodove i darove Duha Svetoga u našim životima. Da, i tu se događaju onda ta neka iznenađenja, jer ne možemo sad reći, to smo malo prije kazali, Duh Sveti želi doći do svakog srca. Isus odlazi i kaže: poslat ću vam duha branitelja. Dakle, ne, nije rekao jedincima, osobama, nego poslat ću vam svima koji budu otvoreni. I onda naravno da taj Duh Sveti sa sobom donosi neka iznenađenja. Dakle, to nije očito stvar naših zasluga, nego izlivene Božje milosti. Točno. Dakle, on je dar. A kao dar, dakle, mi nikad ga ne možemo zaslužiti, niko od nas. I dakle, to nije samo za neke pojedince, nego za sve one koji su otvoreni djelovanju Duha Svetoga. Evo, i dakle, ako smo otvoreni, ako ne pravimo brane i ako molimo, zato svakako, evo, Duh Sveti želi ući u naše živote, želi ih oblikovati na Božji način, a mi mu to trebamo i, evo, i moramo dopustiti da bi to on mogao i činiti, jer on ništa ne želi nasilu u nama činiti. Evo, vodite dugo tu molitvenu duhovnu zajednicu, a imate i drugih iskustava kao svećenik fratar. Dogodi li se tu da bude ljubomore? Kao netko je primio neke darove Duha Svetoga
i drugi to nisu možda iskusili, sada kažu kao on se želi isticati, želi biti elita. Ima li tu ljubomore među tim članovima ili je to stvar nerazumijevanja i nedostatka poniznosti? Pa u našem radu ono Isus je rekao svojim učenicima, ako su mene progonili, i vas će progoniti. Ako su moju riječ čuvali, i vašu će čuvati. Dakle, mi moramo postati svjesni da i ono nije dobro da nas svi vole. Ono Isus kaže, ako vas svi vole, dakle, onda moramo se pitati šta je, onda da se dodvoravamo svima. Dakle, svakako taj naš evo, život u Bogu i s Bogom svakako će nekada evo, određene ljude možda ogorčavati ili dovoditi do ovog do onoga, ali je važno da mi, evo, i Bog nam i daje tu milost Duha Svetoga da nas brani, da ne pokleknemo pred tim izazovima svijeta oko nas i drugi ljudi, ali isto tako evo, da radimo na sebi, da izgrađujemo sebe, da im upravo svojim životom što više možemo očitovati, evo, da možda ono što, za što nas potvaraju, da možda jednostavno ne stoji. Evo. Da. Donijet ćemo sada ovdje svjedočanstvo, čitao sam još davne 1967. godine, jedan sudionik tog seminara karizmatskog pokreta je zapravo rekao što su to karakteristike krštenja u duhu svetome. Pa možemo li na neki način čuti bar dijelove što je on tada istaknuo, što je rekao? Pa ovako, dakle, kad se dogodi to iskustvo Duha Svetoga u našem životu, onda događaju se to da je to nova svijest o presvetom trojstvu, nekako zajedništvo jedno s Ocem, sa Sinom i Duhom Svetim. U tom smislu krštenje postaje nekako blisko ono što sveti Ivan Pavao II. Često je opisivao, dakle, kao susret sa živim Isusom Kristom. Dakle, Bog nam postaje živ. Susret s Kristom donosi duboku svjesnost očevoj ljubavi. Isto tako, dakle, postoji nova svijest o prisutnosti i snazi duha, koja je jako važno znati. Isus je gospodin. Isto tako, nekako u nama se i otvara ta čežnja da mi Boga nazivamo Ocem i ono Aba Oče, jedna prisna molitva. Također, kroz to se nekako na poseban način događa jedna snaga za posvećenje. Duh Sveti nas dublje vodi dubljoj obraćenosti i svetosti života. Dakle, mi imamo želju da uistinu nekako se više predamo Bogu. I nakon toga jednostavno evo, dolazi i to da imamo i poseban jedan način da želimo slaviti Boga, proslaviti Boga. Zato obično kod ovih dakle, iskustava evo, želi ljudi baš slaviti Boga, pjevati Bogu, dakle, izricati hvale što je moguće više. Evo, upravo se tako i rodila ta karizmatska obnova gdje ljudi žele dakle, nekako i Boga na poseban način slaviti i pjevati mu. Također, tu su ono otkrivanje molitve Svetog pisma i sakramenata. Ljudi koji su kršteni u Duhu Svetom svjedoče o novoj žeđi za molitvom. Dakle, molitva postaje nešto, ne samo izgovor nekakav u ustima i neke naučene molitvene formule, nego počinje nekako to molitva iz srca, iz duše. Imaš onda potrebu i za čitanjem Svetog pisma. Ja sam se isto tako iznenadio nakon toga, evo, nakon tog iskustva koje sam imao, kako sam već opisao u drugom srednjem, nakon toga ja sam počeo čitati to Sveto pismo. Odjednom je ono postalo za mene jedno otkrivajuća riječ koja mi to kako govori. I svake te riječi ja sam se čudio otkud mi tako značenje. Dakle, i onda sam dobio razna nadahnuća. Dakle, za svoj život, iste Božje riječi. Dakle, dobivamo jedno posebno ljubav prema Svetom pismu, ali isto tako i sakramentima. Obično oni ljudi koji su evo, doživjeli to, oni imaju potrebu da češće primaju sakramente, da možda svakodnevno idu čak na misu. Jednostavno ne zadovoljavaju se tim jednostavno nekakvim životom možda koji su prije živjeli. Ono, ako su živjeli, oni jednostavno viđaju veliku razliku. Prije sam, kaže, dolazio na misu, pa ništa nisam čuo, gledao sam da to što prije završi, iako sam bio redovito dolazio. Ali nakon ovog iskustva misati postaje baš jedno dublje iskustvo s odnosa s Bogom i ti počinješ vidjeti blagoslove koje Bog ima upravo preko sakramenata. Evo, na poseban način preko Euharistije, ali isto tako i na poseban način i preko ispovijedi.
O tome ćemo još i govoriti, a sad ćemo čuti još jednu članicu vaše molitvene zajednice, riječ je o Jelki Glavan, pa ćemo vidjeti što je ona kazala o tim promjenama koje su nastale kada se Duh Sveti ono stvarno duboko umješa u naš život, u naše odluke, u naše životne putove. Pa poslušajmo Jelku Glavan. Posvjedočit ću vam moj život prije ulaska u zajednicu, prije znači krštenja u Duhu Svetom. Ima jedna dobra izreka, riječi potiču, primjeri osvajaju, pa evo ja se iskrena srca nadam da će ove moje riječi biti poticajne. Znači prije ulaska u zajednicu moj život je nekako bio, ja ne znam kako bi ga nazvala, opterećen. Evo, opterećen svim i svačim, strahovima, srdžbom, nepraštanjem i tako. Znači, još na to onda na te duhovne bolesti i grijehe nalijepe se još i tjelesne bolesti. Znači, kronične bolesti poput migrene, poput astme, gastritisa i tako. I onda živite život, ono, životarite, evo ja bih rekla. Migrena, znate svi ko boluje od toga da je to ono, baš teret i za tu osobu i za cijelu obitelj, a da ne kažem evo, alergijska astma, u proljeće bi pila po 5 vrsta lijekova, znači što pumpica, što sprejeva, što lijekova, tako da je ono, eto, baš se samo životarilo. Tada sam evo srela moju rodicu na jednom hodočašću i ona meni veli da u Mostaru ima zajednica, mogla bi se ja uključiti, ali ja nemam prevoza, ne vozim. Ona se ponudila odmah da će me ona uvijek voziti kad god treba, evo, hvala joj. Tako sam se ja uključila u zajednicu i evo, to su moji počeci. A znate svi ono počeci, gladni duhovnih štiva, gladni molitve, izljubili bi cijeli svijet. Ja bih rekla da je to onaj prvi zanos. Da kad Duh Sveti dotiče, ne može čovjek ostati ravnodušan. Kad doživiš krštenje u Duhu Svetom, ne možeš biti isti čovjek više. Duhom Svetim se čovjek onda mijenja, preporađa, oslobađa. I kako više moliš i kako si sve više u zajednici, tako učiš više, znači o svojoj vjeri, jer ja sam puno toga u zajednici naučila. Tako Duh Sveti počinje tebi otkrivati samog tebe, otkrivati što je u tvojoj nutrini i onda Duh Sveti to polako počinje pročišćavati i ti spoznaješ i svoje grijehe i ono, ako ti slučajno padne na pamet da osudiš nekog drugog, on ti pokaže kako radiš isti ili gori grijeh samo u drugom području i onda vidiš da ne trebaš suditi nikoga. Mi samo milošću Božijom bivamo očuvani od grijeha, znači svojim snagama mi ne možemo ništa postići. Moj život se potpuno promijenio od kad sam ja u zajednici, znači Gospodin me je ozdravio od svih ovih mojih kroničnih bolesti, jer kod Gospodina nema kroničnih bolesti. Mogu vam reći samo da puno toga dobrog u mom životu Bog mi je darovao preko Fratomislava i naše zajednice. I kroz sve ove godine Bog mi je proviđao i prevoz i sve da mogu doći, da mogu tu biti. I tako evo, prije 2 godine me na tom području stavio i u jednu kušnju. Moja rodica Martina je rodila, a moja kćer je prešla u Široki, a moja je kućna bila u Rodoču. Tako da sam ja ostala, znači ono baš... da nemam s čim dolazit. Tako sam odlučila evo da napustim zajednicu. Podijelila sam to s našim Fratomislavom i onda mi je on onako baš ono uvjerljivo rekao: Jelka, zašto ti ne bi polagala? Pa ti to možeš. Ja onako stala: Fratomislave, sa 45 polagat, pa ne znam baš, ali eto, počela sam o tomu razmišljati. I ja sam položila vozački. Ali kad me moj instruktor pitao: Jelka, šta je tebi bitno u Mostaru da to više puta prođemo? Ja sam rekla da mi je bitna samo Franjevačka ulica i crkva. Pa se on meni smijao. Ali kasnije sam ja skužila da su mi bitne i druge ulice ako se želim vratiti kući.
Želim vam reći samo da moj život znači prije zajednice i u zajednici nije isti. Ja sam novi čovjek. Evo, Bogu hvala i slava na tome. Hvala od srca evo, i našem vodstvu koje se stvarno zalaže da budemo i ostanemo u zajedništvu evo, ovako kako je moguće. Još vam moram ispričati ovo kad je počelo sa Zoomom i onda treba pomoć jer ja ne znam engleski. Svaki put tražim ono, sad mi treba ime, sad mi treba slika, sad mi treba opisati koja sam zajednica, pa ćemo onda probati preko ovog drugog time link ili kako se već zove. I svaki put tražim pomoć, tako da su moji rekli, pa šta vi u zajednici koja se spremate raketu lansirati? Evo, to je tako bilo nekako zanimljivo i smiješno. Ja znam da nećemo lansirati raketu, ali neka sve naše molitve u ovom zajedništvu budu Duhom Svetim lansirane pred lice Gospodinova i neka budu milošću njegovom uslišane. Bog vas blagoslovio sve. Eto, tako lijepo iskustvo govori Jelka Glavan. Hvala joj lijepa. Drago nam je da je položila i da je našla Franjevačku crkvu u Mostaru. Preporučamo to toplo i drugima da budu dio ove molitvene zajednice. Što nakon ovoga nego zahvaljivati Duhu Svetome. S nama je i dalje u studiju frat Tomislav Jelić. Sad ćemo baš da malo proslavimo Gospodina i Duha Svetoga, čuti barem jedan dio lijepe skladbe Rijeke žive vode. Pa ostanite i dalje uz nas. Neka se uistinu izliju rijeke, jezera, oceani, žive vode u Duhu Svetome na svakog čovjeka, na sve duše, kao što je to duhovno iskustvo i posvjedočio i naš gost frat Tomislav Jelić. Frat Tomislave, evo vidimo da je lijepo to što vi kažete da slavite Gospodina i znamo da je prva molitva koju bi trebali ljudi izgovarati ne molitva potreba, ne molitva traženja, nego molitva zahvaljivanja i molitva slavljenja Gospodina. Što to znači i što podrazumijeva slavljenje u Duhu Svetome? Kako to izgleda? Pa evo, naš život treba biti svakako proslava Boga. Ono što anđeli rade na nebu, oni slave Boga. Možda naš život na zemlji bi trebalo biti jedna proba kako to izgleda da bi mogli nastaviti u nebu, evo zajedno s anđelima i svecima, slaviti Boga.
Papa Franjo je primijetio da karizmatska obnova posjeća crkvu o nužnosti i važnosti molitve slavljenja. Kad govorimo o molitvi slavljenja u crkvi, kaže papa, na umi padaju karizmatici. Doista, krštenje u duhu vodi ka oživljavanju i štovanju i slavljenju Boga, u čijem srcu, dakle, nekako nalazi navještanje i hvalospjev Bogu. Bilo u pjesmi ili izgovorenim riječima, često podignutim rukama, budući da su ljudi ispunjeni ljubavlju Otca i spoznajom Isusa i onog što je za nas učinio, onda spontano reagiraju pohvalama i slavljenju. Evo, kad sam ispunjen radošću, onda slavim. I nažalost, mi recimo često vidimo osobe i kršćane koji u svjetovnom, evo, kad su na nekim, evo, ili svadbama, igrankama, onda se oni ne plaše slaviti koje što. I u tim pjesmama često su, evo, dosta i ti tekstovi jako zagađeni, ali se oni ništa ne plaše. Ali kad treba slaviti Boga, onda se plašimo, vidite. Ali kad doživimo iskustvo nekako krštenja u duhu, onda osjećamo kako trebamo slaviti Boga iznad svega. I osjećamo jednostavno jednu spontanost da mu pjevušimo, da ga slavimo, da nekako i dademo mu hvalu koju on treba i zaslužuje iznad svega drugoga. Kad ste govorili ovo o Svetom pismu i rekli ste da je vaš zapravo doživljaj Duha Svetoga i Božije vatre u vama započeo čitanjem Svetoga pisma, kako danas, evo, tisućama onih koji nas slušaju, otvoriti apetit za Božju riječ? S čime početi? Kako se zapravo otvoriti susretu sa živom Božjom riječju? Jer to nije mrtvi tekst, nije to Biblija uspomena, nego Biblija života. Kaže Isus svojim učenicima, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Evo isto, ako mi počnemo čitati i počnemo imati želju da to za razumijevanje Božje riječi i počnemo se moliti Duhu Svetom da mi on to omogući, sigurno, malo pomalo, Bog će mi možda davati od tih riječi koja pročitam, možda jednu riječ ili jednu rečenicu na koju bi ja možda trebao malo zastati, i onda ćemo vidjeti malo u tišini, Duh Sveti će nam početi govoriti i otkrivati bogatstvo te riječi, dubinu te riječi. Evo, i mi možemo, i vidjet ćemo kako je ta riječ živa, plodonosna, snažna, i evo, kako donosi život u tvoj život i kako mijenja tvoj život. Da. Neki vam upućuju prigovore, ja ih ovdje iznosim, nije moj prigovor, nego ljudi. Kažu, ma ti članovi molitvenih zajednica, karizmatskih pokreta, oni su vam paralelna crkva, oni se izdvajaju iz crkve, oni su neki elitizam. A vi ovdje svjedočite cijelo vrijeme da je to nova ljubav prema crkvi, nova ljubav prema sakramentima, nova ljubav prema Mariji i Gospi, nova ljubav prema svecima. Znači li to, Fratomislave, da je još veća odgovornost onih koji su članovi karizmatskih grupa za onaj, recimo, redoviti crkveni život, crkvenu disciplinu i osluškivanje nauka Katoličke crkve? Pa evo, što se tiče tih prigovora, evo, često ljudi kažu to da je to nešto, dakle, možda nenormalno što se radi, da je to, dakle, da, evo, ali moramo shvatiti ovo. Uloga Duha Svetog u crkvi nije promijenjena od dana pedesetnice. Dakle, mi ništa nismo nešto novo donijeli, nego jednostavno želimo ono što se dogodilo na pedesetnicu, želimo danas doživjeti, jer je to za sva vremena. Duh Sveti se ne mijenja. Također, dakle, da li je to, sad vidimo tamo gdje su govorili apostolima, vino su se napili, ovakvi su, onakvi su, ali se Duh Sveti nije stidio njima, evo, dakle, određene stvari dati i određene stvari činiti. Zato, evo, drugi kažu, dakle, u vezi nas, evo, recimo, Charles Whiter na jednom mjestu govori o svom jednom župniku, kaže, koji mi je rekao, ne volim karizmatsku obnovu. Oni prouzrokuju razdiobu u mojoj župi. Ne razumije zašto ljudi moraju mahati rukama, ne razumije zašto moraju moliti u jezicima, ali sviđa mi se plod koji vidim da donosi. Ljudi u mojoj župi počinju moliti, dolaze redovito na sakramente, čiste moju crkvu i rekao bi daju 10 puta više novca nego obični ljudi. Vidim plodove i moram ozbiljnije razmišljati o tom iskustvu.
I vidite, kad crkva, kad pape govori, kad papa Franjo govori, kad je on se susreo prvi put s karizmaticima, rekao je, ma to je nekakav ples, samba, ovaj, latinoamerički, dakle, to uopće nije za crkve, to treba izbaciti, ukinuti, i tako dalje. Ali kad je on vidio plodove, evo, i zato pape uvijek kad govore o karizmatskoj obnovi, spominju plodove. I to je ono što je važno. Plodovi Duha Svetoga, oni se moraju vidjeti. Nisu sad važni da li neko diže ruke ili kakav je ovo ono, nego važni su plodovi. A upravo, evo, kroz sve to, Bog nam dadne da mi možemo, Bog nam daje i milost da možemo imati određene plodove. I svakako to je jedna ljubav prema crkvi. Ako si susreo Boga, a ne možeš onda ni tu njegovu crkvu, ni njezine službenike ne voljeti, ne ljubiti. I evo, i nekad možda i kad prebacuju, želimo biti evo, poslušni toj crkvi, želimo voljeti tu crkvu, jer je ona dio evo, onog što je plana koji Bog ima za ovaj svijet i mi sami vidimo da bez te crkve mi smo nemoćni i evo mrtvi. Mm-hmm. Dakle, nije bitna ta forma i to mi je genijalna misa od tog župnika. Ne moram razumjeti, ali mogu vidjeti plodove. Dakle, mnogi danas ne razumiju, oni odmah isključivi su, odmah osuđuju. Ako vide da netko, ne znam, nije na svetoj misi malo raskriljeno drži ruke, ako je podiga oči prema nebu, ako čak i zaplače, ljudi nekako osuđuju to. A vidite, to je taj pravi stav. Nije važno, ne moramo mi razumjeti, ali možemo prepoznati plodove i ne možemo ih prešutjeti. I to treba, čini mi se, naglašavati. Da. Fratomislave, i ozdravljenje. Evo, čuli smo malo prije, Jelka je svjedočila kako je zapravo doživjela milost Božiju da može se osloboditi svoje teškoće i bolesti. Mnogi možda misle da je to trčanje za karizmaticima da bismo se izliječili. I mene osobno smeta kada mora biti naslov molitva za ozdravljenje i iscjeljenje. Naravno da je ona moguća, naravno da je ona dar Duha Svetoga. Ali čini mi se, ili ja krivo gledam, treba li to biti u prvom planu? Koliko je povezano to ozdravljenje i Duh Sveti? Dakle, to nikada ne dolazi u prvom planu. Obično događa se da se prije, evo recimo na takvim susretima, prije navijesti Božja riječ. Isto kao što Isus propovjedao u svoje vrijeme, onda nakon toga ljudi su mu dolazili ili evo, on ih je ozdravljao, ali to je sastavni dio naše vjere. Isus nije samo propovjedao, on je, znamo, ozdravljao i oslobađao ljude. Isto tako, evo, to bi danas crkva treba biti, postati, dakle, nešto sastavni dio crkve. Mi smo možda samo ostavili nekako ili razvili samo taj jedan dio dakle, crkvenog života, to je propovjedanje, ali ovo smo pomalo zanemarili, smo stavili negdje u kut kao da nije potrebno danas, kao da, evo, da to Bog danas ne želi činiti, zapravo evo, ovoj pobudom dakle, Duha Svetog, jer karizmatska obnova je dar Boži crkvi i svijetu, danas, jer želi evo, sve te stvarnosti koje se događale na početku nekako crkve, želi danas uprisutniti i zato evo, moramo shvatiti da ako bi mi to radili samo isključivo za ozdravljenja, onda bi svakako ne bi bilo dobro, ali dakle, to je jedna cjelina koja treba nekako postojati. Svakako, ako mi molimo, ako imamo imalo vjere, jer Isus tamo govori, onaj ko ima vjere činit će čudesa i tako dalje, onda ako imamo imalo vjere, onda bi se u našem životu trebalo događati i ozdravljenja, ne samo drugi ljudi, nego i naši vlastiti života, a onda i drugih ljudi. Koliko možemo govoriti o tome da postoje ova, recimo tako, napastovanja zla i sotone ili čak opsjednuća i molite molitve za oslobođenje? Što znači te molitve za oslobođenje, Fratomislave? I jesu li ljudi danas možda više neke druge poteškoće pripisali napastovanju ili ne znam nija zlim silnicama zla i sotone? Evo, svakako ne možemo isključiti da postoji u našem životu i to duhovno ratovanje. Isus je javno govorio da i to je nauka crkve, da postoji zlo. Nažalost, nalazimo evo, danas i kod pojedinih svećenika i u crkvi neko ko želi posve to isključiti. To je nepotrebno, to je nešto kao da ne postoji zlo. Ali ako mi uđemo u jedan bližnji odnos s Isusom, onda ćemo vidjeti da potrebna nam je i da mi ulazimo u jedno duhovno ratovanje. Da se tu radi o demonskim stvarnostima, jednako kao i što postoji Duh Sveti, tako postoji i drugi duhovi koji se opiru u tom svemu i mi u
često ne možemo ni razumjeti puno stvari koji se događaju ako ne vidimo ni te stvarnosti ili nemamo razlikovanje duhova. Zato upravo evo, u karizmatskim obnovama govori se i o tim zamkama zloga, jer moramo poznavati taktiku i tog zla koje nas želi na određeni način nekako evo, zavarati ili uništiti. Svakako, oslobođenje ljudi od zla. To je nekada, evo, dakle, svakako zlo djeluje kroz naše rane, naše grijehe i otkrivajući upravo ta područja gdje smo zarobljeni i predavajući to Bogu, svakako mi osjećamo kako doživljavamo slobodu i kako doživljavamo jedan novi odnos s Bogom. Također, ne može se sve, ni psihijatri, evo ja imao sam i susret s nekim psihijatrima, neki sam evo, i dobro poznavao, oni su mi nekada govorili i svjedočili za neke osobe, kaže ja ne znam, evo, ne znam šta se kod te osobe događa, to bi trebalo biti vaše područje, vi bi tu trebali nešto učiniti i tako da može biti jako dobra jedna suradnja između nas evo, i njih, da se točno nekakve stvarnosti lakše odredi o čemu bi trebalo biti riječ. Nekada je to dosta identično, jedno i drugo, ali evo, treba mudrosti da se razluči. Da. Mi ćemo sad čuti jednog zanimljivog čovjeka. Ja mogu reći da ćemo probati da on bude cijelu emisiju u našem ovdje studiju. Riječ je o Nedjeljku Ripiću. Dakle, riječ je o čovjeku koji je doživio smrt svojih roditelja u ovom posljednjem ratu kada su pripadnici armije Bosne i Hercegovine, muslimanske vojske, ubili mučki njegove roditelje, to je bilo, znamo, u Župi Doljani i tako dalje. I on je kasnije skrivao se po šumi, izišao je iz te šume, mučio se, tražio odgovore, čak htio osvetu, sudski postupci su padali i tako dalje, sve dok nije doživio oslobođenje i da može oprostiti zločincima, da može oprostiti onima koji su ubili njegove najmilije i najdraže i zapravo mu promijenili taj zemaljski život. Ali evo, Nedjeljko Ripić svjedoči da je kasnije čak evo, postao i odvjetnik i da će i dalje se boriti za tu istinu, ali zanimljivo je nam je čuti samo jedan dio gdje on svjedoči kad je zapravo dobio poticaj da može oprostiti ubojicama svoje obitelji, svojih roditelja. Pa poslušajmo Nedjeljka. No, život teče dalje i svemu tome posebno sjećam jedne pripovjedi kada je jedan svećenik iz mog sela, moramo istaći ime, Don Ivan Marjanović, govorio svetu misu na Stipića livade povodom obljetnice masakra, mislim da je 2007. ili 2008. I on je tada rekao, nema ljudske pravde, tražite Božju pravdu. Ma šta ti znaš, promrmljao sam, to se dobro sjećam, ali sam osjetio da se nešto u meni slomilo. Mržnja u mom srcu koja bi bila veliki teret i jednostavno svaćao da opet luta, da ne vidim izlaza. A kako da se oslobodim mržnje, kako? Odgojen sam u katoličkom duhu i vjeri, ali kako da se slobodi mržnje? Stvar ne mogu zaboraviti, sakriti, negdje zametnuti. Moram se sučeliti sa problemom, ali kako? Oprost mi ne pada na pamet. Kako prosti ubojstvo svojih roditelja, čiji si ti krv i tijelo? Kako prosti svaki dan patnje bez roditelja? Kako ja? Nisam znao. No, znao sam da lutam i da je sve teže i teže. Obećao sam Bogu čiji sam prisutnost. Jasno osjećao na 3 dana i 3 noći kada sam lutao šumom, da ako preživim, da ću napisati knjigu onako kako se događalo i kako se dogodilo i to je bio moj neki zavjet za spašavanje. Pisajući ispovijest ponovno sam sve prolazio, a to je trebalo godinu dana. Osjećao sam nešto posebno da me mržnja napušta. Osjećao se drukčije. Mržnja je nestajala, a oprosti svoju stvar sam prepustio jedinom pravom osvetniku, Bogu. Majka me je naučila da svi imamo svoj život i da svi gledamo svojim očima i ti pogledi ne moraju biti isti. Svi ne moramo isto vidjeti iako gledamo istu stvar. Dodala mi je da mi nemamo vlasti drugima uzimati taj pogled, odnosno ne smijemo nikog ubiti jer je Bog gospodar života i smrti, a ne mi. Ne smijem ulaziti u Božje i praviti se bogovi. U mome slučaju još je pitanje oprosta posebno bilo teško, jer ga niko ne traži. Ja kao čovjek iskreno kažem da sam svoju stvar prepustio Bogu koji je jedini osvetnik,
a osjećaj da ne mrzim je super osjećaj koji ne želim izgubiti. Ne želim izgubiti ni svoj cilj, a to je da ponovo vidite svoje roditelje. U ispovijesti sam napisao da sam shvatio da je lutanje šumo, da sam izdržao lutanje šumo radi majke, da je ponovo vidim. Tako i ovo životno putovanje moram izdržati i učiniti sve, sve što je potrebno da bi je ponovo vidio. U životnim tegobama odmakao sam se od vjere i dosta lutao. Gledao sam stvari ljudske i tražio ljudska objašnjenja. Stvari mi je trebalo dokazati, a što je malo i profesionalna deformacija. Malo po malo izgubio sam sjećanje na Božju prisutnost koja me pratila u dolini smrti i moj život je išao u smjeru, znam da Bog postoji i ne mora biti sve točno što katolička vjera kaže i što piše u Bibliji. Sve mu je dosta kumala i nepravda koju sam trpio i koju dan danas trpim. No oslobodivši se mržnje, uvidio sam koliko nas Bog voli i koliko je Bog velik. Počeo sam zahvaljivati Bogu za svaki dan života, jer on stvoritelj i mene i mojih roditelja i vas i svega vidljivog i nevidljivog. Shvatio sam da je Bogu sve moguće. Ono što čovjek ne može i neće, Bog može i hoće. Zato je potrebno da svaki čovjek prepusti sebe i svoje probleme koje ne može riješiti ili će ih pogrešno riješiti. Svaki čovjek je svijet za sebe, a taj svijet je stvorio stvoritelj, Bog, i on zna šta je za nas najbolje. Bog sigurno zna što je za nas najbolje i hvala Bogu da ovakvi ljudi poput Nedjeljka nakon teške te traume koji je doživio može oprostiti i boriti se kao vjernik laik da danas pravda, da ta kršćanska i ljudska zauzetost dođe na scenu ovoga svijeta. Frat Tomislave, koliko je važno da vjernici laici budu, recimo tako, vojnim rječnikom mobilizirani, da budu u akciji, da budu navjestitelji, da budu propovjednici do na kraj svijeta, da se ne umore navještati, da se ne umore svjedočiti? Pa ta uloga, evo, nije samo za svećenike. Dakle, Bog, i vidimo prvu crkvu, dakle, Bog želi svakog od nas angažirati za svoje kraljestvo. I svi smo potrebni i niko od nas ne treba se osjećati ugroženim. Dakle, upravo karizma milost krštenja u duhu utjecala evo na mnoge muškarce i žene na svim pozicijama u crkvi da se odvaže evo više da svjedoče i da, jer ja kao svećenik ili mi evo dakle redovnici ili redovnice ne možemo svugdje doći, ne možemo svugdje evo, dakle nekako donijeti tu riječ, ali zato su tu upravo evo ti laici, taj narod Božji, puk Božji koji su zahvaćeni duhom i žele upravo to što su oni doživjeli i reći i drugima kako je Bog živ i evo kako danas stvarnost postaje drugačija s Bogom i kako ono što evo nisu mogli jednostavno je moguće. I onda se evo, ta promjena se vidi na njihovim životima i upravo taj plod evo, tog života jednoga kroz opraštanje ili evo, bilo druge stvari, neke kreposti, jednostavno biva privlačiv i za druge i evo, u duševe i druge za Krista. Da, i važna je tu onda evangelizacija. Davno je govorio sveti, zapravo nije on sveti, Pavao VI, kako treba biti Duh Sveti voditelj evangelizacije. Mi danas kao da želimo reći da je evangelizacija gotovo neki projekt ljudske ruke, angažirano, sve to bitno, svi ti planovi, pastoralne smjernice i tako dalje, sve su važne, ali bez Duha Svetoga, frat Tomislave, nije očito moguće evangelizirati na nov način suvremenog čovjeka. Sigurno. Sami seminari, programi, tečajevi nikog neće obnoviti, samo Božja nazočnost, snaga Duha Svetoga. Tamo gdje dođe Duh Sveti, on počinje donositi taj žar, tu promjenu i zapravo ono što mi trebamo dopustiti jednostavno da dopustimo Duhu Svetom nekako da dublje uđe u naše živote i onda i mi ne htijući često i ne znajući što on čini, vidimo velike plodove. Sjećam se jednoga iskustva, evo kad sam ja doživio to iskustvo nekako da je Bog živ, onda sam ja imao sam jednoga prijatelja i mi smo jedne večeri ovako ostali malo u razgovoru. I tako o Bogu, o nekim temama. I ja sam jednostavno tako neke mu stvari govorio, slušaj, te stvarnosti tako ja zamjećujem, vidim i tako dalje. I nakon, evo, možda jedno sat vremena našeg razgovora, rastali smo se i onda, evo, ponovo susreli negdje za tjedan dana. I onda mi njegova majka govori, šta si ti radio mome sinu? Kaže ja, šta sam radio?
Kaže, pa on više nije isti. Kako nije isti? Pa ne vidi nikakvu promjenu. Kaže, ne, on je od sada počeo nešto moliti, počeo drugačije živjeti. I zbilja, ja ga pitam, šta se to dogodilo kod tebe? Kaže, da, od one večeri nešto se u meni jednostavno, nešto je, ne, nekakva se promjena dogodila. Evo, niti sam ja znao šta ja, dakle, činim, niti on, ali evo, dogodilo se nešto što Duh Sveti čini u nama i on je ta milost ili snaga, on je ta osoba koja može i koja mijenja, evo, lice zemlje i mijenja naše živote. Eto, zato neka žive te riječi svetoga pape Pavla VI, da je Duh Sveti glavni zastupnik evangelizacije. A taj Duh Sveti je taknuo i Šimu Gotovac, pa čujmo jedan dio njezinog svjedočanstva. Rođena sam u kršćanskoj obitelji u kojoj se molila i ujutro i na večer. Gospin pozdravi krunica. Ja kao djevojčica od svoje prve pričesti sam imala svoju osobnu molitvu. Svaki dan bi izmoli krunicu svetog Ante ili gospinu krunicu. Sve to trajalo nekad do moje 18. godine kada počinje rat. Ja se nekako odaljavam od Boga i od crkve. Počnem živjeti svojim životom. Ponekad otiđe u crkvu, ne otiđe, slab molitveni život. U to vrijeme sam se udala. Ostajem trudna godinu dana, Ana, moja trudnoća bila je prekinuta od 33 tjedna jer sam se ja razbolila, dobila sam hipertenziju, otok i morala sam me poroditi. Rodila sam živo dijete koje je morala kupati, a ja se nisam probudila nakon poroda. Bila sam sa tijekom i tu sam ušla u neke tunele gdje je došla neka duša, osoba, sam nam izmolila krunicu. Ja sam se probudila u svom tijelu. Nakon toga ja sam otišla kući, dijete ostalo u inkubatoru, mjesec dana. Liječnicu savjetovala da ja nikako više ne smijem ostati trudna, da moje tijelo za to nije sposobno, jer imam jedan bubreg, visok tlak, još tu već oboljenja. Preseljavam se u svoju novu kuću. Tu susrećem sestru iz molitvene zajednice koja mi savjetuje bračnu čistoću i Bengelsovu metodu planiranja trudnoće. Ja to prihvatam, počnem žarko moliti krunicu, svaki dan sam molila krunicu. Nakon 2 godine ponovo je trudna, preporučujem se u ruke majke Božije, molit ću krunicu, tražim od majke, evo majko, ako ostanemo živi, daj molim te da moje dijete ne bude nedonošće, nego da ne mora inkubator, da bude sa mnom. To je jako bolno. No međutim, ja sam rodila dijete od 39 tjedana. Znači, živo i zdravo dijete, carskim rezom porođeno. Dijete od 39 tjedana. Trudnoći, to je puni 9 mjeseci skoro. Opet nakon 2 godine ja ponovo ostajem trudna u toj bračnoj čistoći, već bračnu čistoću. Gospodin opet daje dijete. Opet isto molim Gospu, Gospa je dopustila. 39,5 tjedana rađam zdravu bebu, carski rez. Bogu hvala i slava na to. Bogu hvala i slava. Naša mala isprika, budući da je Šima svjedočila putem internet veze, pa je bilo malo teškoća u ovom tonu, ali vjerujem da ste bitno razumjeli kako je Bog veliki, kako se Šima iz tog svog rastanka od svoga tijela vratila u svoje tijelo, kako je iskusila taj duhovni tunel. To je ono što mnogi svjedoče, Fratomislav, ono život poslije života i rastanak sa tijelom. Jer vas to često pitaju, kako vi to zamišljate? Kako doživljavate ta svjedočanstva ljudi? Nedavno ovdje u našoj emisiji bio jedan čovjek iz Slavonije koji je svjedočio da je bio zapravo umro i da se vratio u svoje tijelo. Što vi o tome znate? Pa, evo, samo znam iz knjiga, to nisam doživio, pa ne mogu toliko to govoriti, ali svakako, da li se tu nešto dogodilo dublje, vidi se po promjeni života. Ako se čovjek isto vratio, onda ne znam je li to bio neki susret sa nečim višim ili nešto obično. Ovdje ću sada citirati riječi iz Evanđelja svetoga Luke, jer vas želim upitati to koliko su odgovorni vjernici Duhom Svetim obdareni ili pod navodnicima karizmatici biti sljedeće. Kaže, Duh Gospodnji na meni je jer me pomaza. On me posla blagovjesnikom biti siromasima, proglasiti sužnjima oslobođenje, vid slijepima, na slobodu pustiti potlačene
i proglasiti godinu milosti Gospodnje. Gdje su te onda granice, vidimo da ih gotovo nema, u društvenom angažmanu, društvenoj pravednosti naših vjernika koji žele živjeti svoje kršćanstvo, ne samo za svoj intimni užitak i gušt i da pobjegnu iz svijeta, da budu stalno pod navodnicima na brdu preobraženja, nego što kaže Isus, hajmo se vratiti u svijet. Da, svakako, evo, taj jedan angažman koji se treba dogoditi prema svijetu, evo, trebamo i mi poticati druge ljude, evo, posebno koji su nekako doživjeli taj odnos s Bogom, da pomalo, evo, i svakako i mole, jer nekakve stvari ne možemo društvo ni promijeniti bez molitve. Evo, posebno sada, evo, ovo vrijeme, crkva i poziva zato da malo više molimo za Duha Svetoga, kako bi Duh Sveti omogućio u nama taj jedan, evo, tu jednu novinu koju trebamo, a onda, evo, svakako s tim u toj jednoj ljubavi i mudrosti Božjoj, da jednostavno oplemenjujemo svijet, prodiremo u svijet, da preobražavamo svijet. Evo, nekada i treba poučiti te laike i zato danas, evo, vidimo obitelj, recimo, gdje se dogodi tako jedno iskustvo Boga, često onda i sama obitelj neka odbacuje takvog člana, ne želi ga, evo, koliko sam puta čuo takve stvarnosti od pojedinaca, onda, evo, trebaju podršku drugih vjernika i malo pomalo, ako oni izdrže, oni najprije počinje ta promjena u njihovoj obitelji. Oni koji nisu marili za Boga, nisu molili, nije ni briga i često izrugivali se, oni počinju biti dotaknuti upravo takvim osobama, a onda, evo, takva obitelj onda biva nekako svjedočka i za drugo društvo i onda postaje kvasa društva. Evo, Duh Sveti onda počinje djelovati i na drugim područjima, evo, njihova rada i života. I svakako, evo, dakle, laici su nešto što posebno danas crkvi nedostaje i svijetu nedostaje. Bog želi upravo laike, što više da oni izvrše tu zadaću koju je Bog pred njih stavio, a to je da, evo, prožmu svijet evanđeljem. Da. Mi ćemo sada, frat Tomislave, pozvati naše slušatelje. Vjerujem da i mnogi žele posvjedočiti svoje iskustvo. Stavit ćete vi slušatelice na vaše uši i glavu. Evo, dragi slušatelji, možete zapitati nešto frat Tomislava Jelića. Čuli ste o čemu smo razgovarali, o darovima Duha Svetoga, o krštenju Duhu Svetome, karizmatskim pokretima, iscijeljenju, ozdravljenju, oslobođenju od zla i sotone. Možete nam posvjedočiti, ako ste vi član neke slične molitvene zajednice, vaša iskustva o susretu s Božijom blizinom, Božijom milošću i Duhom Svetim. Broj našeg telefona od ovog trenutka je otvoren za vas, dragi slušatelji, a telefon glasi 036 653 581, a vi koji zovete izvan Bosne i Hercegovine, diljem svijeta nas slušate, predbroj je 00387. Pa onda 36 653 581. Rado ćemo primiti vaša iskustva, vaše kratke osvrte ili ono što želite reći u našem programu. Već su mnogi pisali putem našeg radijskog mobitela i čak i na moj privatno, premda to ne treba tako činiti, ali eto, bit ćemo milostivi. Fratomislave, jedan mladić iz Mostara pita, zašto se mi malo molimo Duhu Svetome ako je on toliko značajan za sve? Evo, upravo zato i nekako i pape nam pomažu, posebno u zadnje vrijeme, evo, i preporučuju da se molimo što više Duhu Svetom. Svakako, evo, blažena Elena Guera je posebno papi Leonu XIII. Pisala: Sveti Oče, pozovite vjernike u cenakul, dakle gornju sobu, bez odgađanja, nasljedujući svetog Petra, koji je išao naprijed da pripremi gornju sobu. Pođimo svi u cenakul. Obratimo se Duhu Svetom tako da se Duh Sveti može obratiti nama. Crkva neprekidno mora se vraćati upravo u tu gornju sobu, da bi uvijek iznova bila prosvjetljena i postala gorući grm, kao što je to bilo na dan pedesetnice duhova. Jer pedesetnica nije jednom doživljeni završeni događaj. Crkva treba neprekidnu pedesetnicu, više nego ikada. Crkva i svijet trebaju da se čudo pedesetnice nastavi danas. Svugdje po svijetu čujemo zvuk, evo, kako, koji oglašava posebno potrebu naroda Božjega da se vratimo, evo, u tu gornju sobu na molitvu, da se Duh Sveti izlije. Evo, posebno, dakle, i pape
dakle, sve su pozivale i posebno evo, poticale karizmatsku obnovu, da upravo bude nekakva predvodnik u tome da se to što više evo, događa i da što više evo, vjernika iskusi upravo to djelovanje Duha Svetog u njihovim životima. Dobro, dok čekamo da se u Duhu Svetome slušatelji ohrabre pozvati, osobito oni koji imaju ta iskustva ili nešto upitati, reći, telefon smo za njih otvorili, 036-653-581. Frat Tomislave, ovdje stižu i poruke, obitelj Golemac iz Mostara, pozdravlja vas, potom Marina iz Sarajeva, jedan iz Mostara kaže da vam je ostala poštapalica Dake. Dakle, na Dake, skraćenica, netko će biti s nama, zvone već telefoni. Hvaljen Isusi Marija. Hvaljen Isusi Marija Mate, pri telefonu, ja zovem sa Buškog jezera. Izvolite, dobrodošli. I pozdrav vama, fra Mario, i našem fratu Tomislavu. Evo, jedno pitanje, kako bi protomačio počinak u Duhu Svetome prilikom polaganja ruku, što sam već osobno iskusio kod fra Ive Pavća? Dobro, hvala na pitanju. Primit ćemo i drugi poziv, pa ćemo onda odgovoriti počinak u Duhu Svetome. Vrlo zanimljivo, korisno pitanje. Hvala vam na tome. Halo? Halo. Izvolite, dobrodošli. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Pozdravljam vas, fra Mario, Angela je odavde iz Prenja. Pozdravljam i Tomislava Jelića, zna on ko je Slavenova mama. Slušamo vas, svaka hvala za vas i za fra Tomislava. Svaku riječ i molitvu za Duha Svetoga, sve je onako, sve je dobro. I hvala mu za svaku molitvu koju je za mene i za moju obitelj, posebno za Slavena, izmolio. Uvijek nam je dobro bilo kad nam je god molio. Puno mu hvala, Bogu slava, kad imamo takvi svećenika i dalje da moli i tako da se za nas žrtvuje. Mi za vas da molimo, a da se vi za nas žrtvujete i da molite i vi za nas. Eto, hvala. Eto, to je ta jedna molitvena zajednica, molitvena ozračje vas i nas. Hvala Angela, svako vam dobro. A fra Tomislave, sad odgovor, što je to počinak u Duhu Svetome, jer ljudi nekada to vide, da ljudi padnu kad se polože ruke. Evo, to je nekako fenomen počivanja u duhu, prisutan je nekako u katoličkoj karizmatskim krugovima. Evo, očituje se na malim ili velikim molitvenim susretima. Obično djelovanje Duha Svetoga nekad je tako snažno da mi jednostavno klonemo. Duh Sveti ispuni osobu nekako povišenom unutarnjom sviješću. Čovjek se preda tom djelovanju duha. Duh može dublje zahvatiti njegovo srce. Možemo to nazvati počivanje u duhu ili padanje pod silom Božijom. Netko počiva u duhu, može i stojeći, sjedeći, neko padne. To nije nesvijest ili ni spavanje, ni sugestija, ni trans, ni hipnoza. Čovjek koji počiva u duhu potpuno je svjestan svega oko sebe. Osoba je usmjerena na Gospodina, osjeti njegovu blizinu i tada se događaju mnoga ozdravljenja i mogu se dogoditi na duhovnoj, duševnoj, tjelesnoj razini, dakle često od unutarnjih rana, a događaju se i obraćenja, dar kajanja, različiti blagoslovi. Ne treba toliko gledati, dakle, to izvana, gledaju se uvijek plodovi. Dakle, kakvi su plodovi tog padanja? Evo, mnogi su svjedočili da u trenutku počivanja u Duhu Svetom u svom tijelu su osjetili trnce, toplinu, dakle, počivali su, dakle, evo, mnoge blagoslove. Počivanje u duhu, sad koliko minuta, dakle nije toliko važno, niti je znak veće grešnosti ili svetosti. Nakon počivanja Bog nastavlja nekako djelovati u nama i dalje. Dakle, obično koji ljudi padaju, kaže. Padaju ljudi koji najčešće se spominju, recimo žene, u većini ljudi koji pate od depresije, drugih psihičkih problema, ljudi koji osjećaju jaku odbojnost prema drugima, ljudi koji se nose s teškim osobnim situacijama, nekada u kojima postoji napetost, sukobi, ljudi koji očekuju da će pasti, niti ne znaju što se, dakle, nekad ne znaju što se događa. Kad ali rijetko i djeca i ljudi kojima je potrebnije to emocionalno ili psihičko ozdravljenje nego fizičko.
Uglavno, dakle, evo, ono što je važno, nekada evo, ljudi ono gledaju ili u početku, znaš, evo, to se evo događalo i u ovim našim područjima često, onda ljudi u početku su ono bili, obično ljudi su ono nekada bili plašivi šta se to događa i tako dalje. Vidite, svakako treba gledati plodove, jer nije važno da li si ti pao ili ne, važno je da li ću ja doživjeti susret s Bogom. Evo, ako mi to omogućuje taj susret u kojem je Bog tako i zna i iscijeliti i ozdraviti i ispuniti, evo događaju se obraćenja, mnogi psovača i tako dalje, onda vidimo da je to nešto dobro. Ako neka se može dogoditi da uopće nema ništa od toga, ljudi padnu, ali ništa se ne, dakle nema nikakva ploda, onda ništa. Evo, zavisi dakle od plodova. Tko se smije polagati ruke? To isto nekad je pitanje koje je legitimno. Tko smije polagati ruke ili se bez provjere smijemo podložiti da bilo tko na nas stavlja ruke? Svakako, evo, moramo vidjeti kakva osoba moli za nas. Zato, recimo, evo, nama svećenicima to nije problem, zato nekako, evo, to je i naše nekako poslanje i koje imamo i koje Isus. Isto tako, što se tiče same ove komisije, recimo, evo, Ikrisa ili Sadakarisa, koje oni, dakle, njihova, evo, gdje su tu i biskupi i mnogi dakle, teolozi, dakle, oni ne vidi se nikakav problem što se tiče polaganja ruku, jer to je nekako, evo, ono, ko vjeruje polagaće ruke. Ali svakako moramo vidjeti ko je taj. I zato je dobro za one, posebno laike, evo, da se vidi da je to nekakva izgrađena osoba, da je, evo, da vidimo da nije neko ko samo nako prašinu baca i ko ima i život iza sebe, ovaj, ovakav i onakav, svakako evo, da trebamo paziti dakle, evo, ko na nas, ko za nas moli ili nad nama moli, ko polaže ruke, evo dobro je da i to vidimo, ali evo, ako, dakle, ako se radi o laicima, dobro je da to da svakako imaju neko ko će stati za njih, da i njihov život stoji u jednom Božijem duhu i ozračju i evo da imaju nekako i vrijeme nam polako izmiče, ako bude još za program netko od slušatelja moćemo primiti eventualno jedan poziv. Fratomislave, ne možemo ne govoriti o tome da je nemoguće primiti Duha Svetoga ako živimo u teškom grijehu i uopće u grijehu, a ljudi se čini mi se površno ispovjede. Kako riješiti tu zapreku i što je zapravo preduvjet da dobijemo dar Duha Svetoga? Evo, nekad nas i naši grijesi mogu dovesti do te unutarnje nekakve pustinje koja u nama vapi za Bogom. Evo, ako se to dogodi, onda, jer to je već milost Duha Svetoga, svakako i najteži grešnici evo, mogu biti dotaknuti Duhom Svetim. Ali svakako, ako mi nećemo i želimo svakako nekako ostati u grijehu, onda ni Duh Sveti ne zna šta bi u nama radio ili neće ništa nasilu raditi, ali ako nas, evo, svakako grijeh svaki donosi sa sobom patnju, pustoš, dakle, ispija naše živce i dakle, osjećamo se prazni, bezvoljni i što smo više u grijehu, onda je to veća ta praznina, veća ta depresija, veća ta klonulost i ako iz takve pustinje nekako ljudi počinju zazivati Boga, onda Bog svakako želi odgovoriti i želi dotaknuti njihove života. Da. Primit ćemo još ovaj telefonski poziv. Imamo jednu osobu koja nam također piše kako ide u Šurkovec, doživljava radosti Duha Svetoga, ali da ima i križeve, kao katedralu križeva. A tko je sad s nama putem telefona? Halo? Jedna baka iz Imotskoga. Dobrodošli, izvolite. Puno pozdravljam Tomislava Jelića. Bila sam kod njega jedan put u Mostaru još na ove... Mm-hmm. Na molitvenoj zajednici i on je molio, bila sam samo kod njega, ja i moj muž, moja čeri, tako. Nad nam je molio, promijenio sebi na život. Davno je to bilo, on rekao meni, jer ja sam neka takume zajednici, fra Zoran, i on će znao on njega. Pozdravlja on njega i on nam je vodi molitvenu zajednicu, iako sam sad starija i to. I puno mu hvala. Da ga Bog blagosovi i da ga drži na njegovu putu, da moli za narod i za nas i mi molimo za njizi. Dobro. Za svećenike sve nek bude blagosovljeno sve. Bog vas blagosovio. Hvala vam lijepa. Evo sad se telefoni uzvonili, to je tako. Nemojte, dragi slušatelji, čekati zadnje minute, ali još ćemo jedan uspjeti utrpati, recimo tako. Halo?
Paljeniši Marija. Uvijek je dobro došlo. Pozdravila bi vas dvojicu u studiju, oba svećenika. Ja sam iz Župe, rodom odakle, vaš gost. Dobro, a gdje sad živite? Pozdravljam i lijepo vas je čuti. Bila sam ljetos kod njega, ne može se on sjetiti, ali ja sam od Marijanovića rodom, iz njegove Župe. I neka vas gospodin blagoslovi. Dobro, hvala vam lijepa. I sve vam najbolje želim. Hvala, drugome. Svako dobro. Evo, Fratomislave, hvala našim slušateljima i evo, ispričavamo se onima koji ne možemo pustiti u program jer su malo okasnili sa svojim pozivom. Fratomislave, jedna minuta molitve Duhu Svetome za sve naše slušatelje na kraju, pa evo, izvolite. Evo, gospodine, Oče Sveti, hvala ti za ovaj trenutak i hvala ti za ove slušatelje. Duše Sveti, sad te molim, evo, da ti dođeš u njihove prostore, u njihovu patnju, u njihove živote, da ih sada ispuniš, prožmeš, očistiš, dotakneš, blagosoviš. Evo, dođi duše svetosti, dođi duše istine, dođi duše ljubavi, zapali ih, dotakni ih. Evo, daj im novo iskustvo života u duhu. Evo, da je Bog živ, da je stvaran. Koliko ih ljubi. Evo, pokaži im, evo, koliko su ljubljeni u Isusu Kristu. Evo, zapali ih sad. Evo, stvori žeđ u njima. Evo, nek se Isus proslavi. Evo, sve te to molim, Oče. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Evo. Neka bude slava Otcu, slava Sinu i slava Duhu Svetomu. Hvala našem fra Tomislavu Jeliću što nam je progovorio o snazi Duha Svetoga. Dragi slušatelji, mi ćemo ovu emisiju privesti kraju. Hvala i vama što ste bili uz nas. Nadamo se da ćemo uz Božju pomoć i uz vodstvo Duha Svetoga biti s vama idućeg puta u ovom radijskom vremenu. Preporučite nas drugima, ne radi nas, nego radi njih, da oni dožive također ljepotu ovog našeg zajedništva i truda kojeg mnogi gosti izgovaraju ovdje pred našim mikrofonom emisije Agape u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Emisiju možete uvijek pronaći na YouTube kanalu, jednostavno ukucate Agape RTV i tu su vam sve emisije i mnogi drugi korisni duhovni sadržaji. Također bude repriza na našem radiju noću sa subote na nedjelju 3 sata i 15 minuta. Hvala vam na povjerenju, Bog nek blagoslovi u Duhu Svetom sve vas. Hvala Juri, našemu Vasilju koji je bio programski realizator. Ja sam urednik i voditelj Frama.